Dobar dan svima. Radi se o raspravi koja je pokrenuta u javnosti vezano na zakon, odnosno izmjene i dopune zakona o medicinski potpomognutoj oplodnji. Stavovi su raspravljeni, usuglašeni i zajednički naš stav, dakle, koalicijskih partnera, zajednički je stav da žena ima pravo na medicinski potpomognutu oplodnju bez obzira na bračni ili partnerski status. Drugim riječima, za sve žene važe jednaki kriteriji, medicinske indikacije i tako dalje, ali činjenica da je žena udata ili neudata, ima ili nema partnera, ne utječe i neće utjecati na njezino pravo da se podvrgne postupku medicinski potpomognute oplodnje.